Ovi snažni konji dobro poznaju pješčano korito Orljave. Na paspitu Jordanu više od pola stoljeća stara registracijska pločica požeških kirijaša. Izvlačili su od davnina hrastove trupce iz obližnjih šuma i vadili mokri, teški pjesak iz rijeke. Oduvijek je to bio mukotrpan, ali i unosan posao. Ostalo je tek ovo prvo. Ne znam, jeste čuli koliko to šušti kad mi bacamo kućni sa lopačka i to. Mislim, to je, treba znati. Na suhom je lako natovariti to, ali u vodi, ovo što smo mi sad radili, uspjeh. Za dvojcu posljednjih požeških kirijaša ovo nema cijene. Kirijašenje im je u krvi već naraštajima. Njihovim pjeskom zidala se stara Požega. Vrijeme je učinilo svoje, a riječni su pjesak zamijenili agregati. S tim se više niko ni ne bavi, jer to je samo ljubav i tradicija, da se to ima, inače drugo ništa. Bilo je u ovom porječju zlatne grobnice. U ovome pjesku ispirala su se i dragocjene zrca. Ovi su kirijaši i njihovi konji posljednji podsjetnik na minula vremena. Još katkad za svoju dušu potjeraju konje Orljave. Ne bi ga barem na tren otrgnuli zaborav.